Moje ime je Ana, za sve koji ne znaju. Drago mi je. Radimo na drugoj čakri danas, što je vrlo interesantno jer se to točno poklopilo sa punim mjesecom, poklopilo se sa krvavim mjesecom, poklopilo se sa pomračinom mjeseca, ne znam je li još nešto vezano za mjesec. Uglavnom, eto, zanimljivo vrlo danas kad sam proučavala. Tako da današnja druga čakra bi mogla biti vrlo, vrlo interesantna nekima, naravno. Kao što već znate, oni koji su bili na prošlom ciklusu, počinjemo sa pranajamom i sa jednom asanom i onda nakon toga se legnemo u šavasanu i krećemo naše putovanje u meditaciju. Može? Ok, lijepo mi se ugodno smjestite. U vama najugodniji položaj koji može biti sjed sa prekriženim nogama, može biti položaj sjeda na pete, kako god želite. Bitno da vam je ugodan. Spojit ćemo zaista, sorry, ok. Spojit ćemo mali prst i palac, ok. Tap, otvorit ćemo dlanove prema stropu, opustit ćemo naše prstiće, ostala tri na rukama. Naći ćemo sjedne kosti. Na udisaj ćemo se lijepo izdužiti kroz cijelu kralježnicu do vrha glave. Opustiti ramena. Opustiti lice. Uzeti još jedan duboki udah i izdah na usta. Zatvoriti oči. Sada polagano počnite spuštati vašu pažnju na drugu čakru koja se nalazi iznad prve, koja se nalazi na području gdje su vam kukovi, znači donji dio trbuha ispod pupka, gdje su smještena crijeva. I zamislite narančastu boju. Osjetite narančastu boju. Vizualizirajte si tu boju. Znamo da smo građeni isto tako od velikog postotka tekućine, to jest vode. Polagano počnite osjećati kako vašim tijelom kola krv, limfa, koje sve tekuće u vašem tijelu. I taj protok tekućine se odvija nesmetano. Zamislite kako uranjate u vodu. Kako osjećate teksturu vode. Prepuštate se vodi. Vrlo polagano prstenjak lijeve ruke spojite prema palcu kao i mali prst. Znači sad držimo zapravo tri prsta spojena na lijevoj ruci. Desnu ruku ispružite svih pet prstiju. Palcem zatvorite vašu desnu nosnicu. Ostala četiri prsta kao antene gledaju prema stropu. I vrlo polagano i nježno počnite disati samo na lijevu nosnicu. Uzimajte udah od nazdjelice do vrha glave. U svakom udisaju osjetite
kako vam se širi trbuh, rebra, pluća, kako vam se na izdah sve to nježno i polagano spušta i skuplja. Nemojte si dlanom zatvarati lice, nego od lica. Mislite kako udišete narandžastu boju, smještate ju na područje druge čakre. Neka ta narandžasta boja bude u obliku vodene pare ili molekula vode. Pratite vaše disanje, pratite udah i izdah. Promotrite kako se neometano odvija protok zraka među vašim nosnicama, to jest jednom nosnicom. Vrlo polagano spustite desnu ruku na vaše koljeno. Uzmite jedan duboki udah na obje nosnice. Zadržite dah. Oni koji znaju bande, stisnite bande, sve tri. I na izdi se opustite. Idemo još jedan udah na obje nosnice. Zadrži dah, stisni bande. I na izdi se opustite. I zadnji, duboki udah, zadrži dah, stisni bande. I na izdi se opusti. Nastavi prirodno disat, vrlo polagano i nježno. Na udisaj polagano otvorite vaše oči. I pravit ćemo dvije asane. S time da možete birati koju asanu želite raditi, možete jednu i drugu napraviti. Znači, polagano ćemo se ustati. Ću vam pokazati jednu.
Znači, razmaknut ćete stopala malo šire od vaših kukova i okrenut ćete nožne prste prema van. Može? Slobodno spojite dlanove ispred srca. Dahnite na izdisa, idemo u duboki čučanj, tako da ne podižemo pete od poda, osim naravno ako vam to stvara određen problem, onda možete podići pete od poda. Laktovima ćete gurati unutrašnju stranu koljena prema van, otvarajući kukove. Polagano pokušavate dovesti palčeve skroz do prsne kosti, do sternuma, otvoriti prsni koš prema naprijed i nježno i polagano pogledati prema gore. Znači, želimo otvarati kompletno prsni dio, a želimo isto tako otvarati i kukove. Pogledi nježno prema stropu i dišite. Možete ovdje čak i zatvoriti oči ako želite. I druga asana koju možete raditi, ja ću vam naravno pokazati, a to je da se legnete na leđa. Radit ćemo ribicu. Stavite vaše dlanove ispod gluteusa. Oslonite se na vaše podlaktice. Isprsite se, znači opet prsa idu prema stropu. I glava ide skroz prema podu. Želite tjemenom dotaknuti pod. Nožni prsti su u pointu, znači ispruženi prema naprijed. Prsni koš je jako otvoren i ovdje možete čak disati tako da otvorite nježno usta. A jednu i drugu asanu možete raditi i možete... Ok, sad ste se bacili u ribicu. Može i tako. A nekome kome više paše možda ona prva asana, može i onu napraviti. Ok? Ali ajde. Sad smo svi u ribici pa ostajemo onda u ribici. Cool. Ribica. I dišite. Polagano opustite položaj, pustite asanu i dajte si pola minute, minutu da se namjestite u šavasanu. Uzmite si sve svoj pribor, asesuar, znači dekice, jastučiće, sve što vam je potrebno da se ugodno i pažljivo smjestite. Možete si namjestiti kako god želite, možete biti okrenuti s koje god strane hoćete. Započet ćemo sa PMR-om, progresivnom mišićnom relaksacijom, na sljedeći način. Na udisaj ćete zategnuti desno stopalo prema naprijed. Zategnut ćete list i bedro. Zadržati nježno dah. I na izdi se opustiti. Novi udisaj. Zategnite drugo stopalo
list, bedro, zadržite dah. I na izdisaj opustite. Udisaj obje noge, zategnite, stisnite svaki mišić u obje noge, zadržite dah. I opustite. Stisnite gluteuse, stražnicu. Čvrsto stisnite stražnicu. Zadržite dah. I opustite. Stisnite vaše trbušne mišiće. Zadržite dah. I opustite. Stisnite desnu šaku, desnu podlakticu i nadlakticu. Zadržite dah. I opustite. Stisnite lijevu ruku, šaku, podlakticu, nadlakticu. Zadržavajući dah. I opustite. Stisnite obje ruke istovremeno. Znači obje šake, podlaktice i nadlaktice, zadržavajući dah. I opustite. Stisnite sada cijela leđa, znači od lumbalnog dijela preko središnjeg skroz gore do lopatice i ramena. Zadržite dah. I opustite. Sada polagano napnite i stisnite prsne mišiće, prednju stranu vrata, stražnu stranu. I lice. Napravite jednu nježnu grimasu svih mišića na licu. Zadržavajući dah, naravno. I opustite. I sada ćete cijelo tijelo istovremeno na udisaj stisnuti stopala, listove, bedra, stražnicu, trbuh, ruke, leđa, ramena, prsa, lice, vrat. Zadržavajući dah. I na vaš izdisaj opustite cijelo tijelo. Sada se polagano fokusirajte na disanje, na strujanje zraka među nosnicama. Ću polagano brojati. Od 10 do 1. I svakim opadajućim brojem osjećat ćete se opušteno, mirno, relaksirano i spokojno. 10. 9. 8. 7.
šest. Pet. Četiri. Tri. Dva. Jedan. Osjećate se relaksirano, mirno, zadovoljno, spokojno. Mentalno se očećete u prirodu, na jednu prekrasnu prirodu, punu poljskog cvijeća, okruženu rijekom, najbistrijom, najčišćom, najljepšom rijekom koju ste ikada vidjeli. Okružena je šumom, planinama. Iznad vas je vedro nebo, bez oblačka. Jutro je. Šećete bosi, osjećate miris šume, miris vode, osjećate zemlju pod sobom i čujete šum rijeke. Dolazite blizu rijeke. Šta vidite na dnu? Jel vidite uopće dno? Kako izgleda okolina te rijeke? Kakve osjećaje budi u vama pogled na samu rijeku? Da li je rijeka mirna ili ubrzana? Da li ima slapova ili ne? Što više detalja zapazite u samoj okolini, polagano ulazite u rijeku. Nije vam hladno, dapače, vrlo je ugodno. Legnite na leđa. I jednostavno se prepustite. Kakav je osjećaj ležati na leđima, ne znajući gdje idete, davajući rijeci moć da donese odluku umjesto vas? Rijeka zna gdje će vas odvesti, odvest će vas u skladu sa vašim željama, odvest će vas točno tamo gdje trebate biti. Thank you.
gledate u nebo koje je prekrasne plave boje, bez oblačka. Nježno mentalno zatvorite oči i stvorite svoju san kalpu. Neka to bude namjera čista, općenita, koja dolazi iz dubine vašeg srca, koja vas preplavljuje cijelim vašim tijelom. Kad stvorite svoju san kalpu, mentalno ćete ju izgovoriti 3 puta. Sada kada ste to napravili, zapitajte se da li se inače u životu možete prepustiti prilikama. Da li se grčevito držite za neke stvari ili jednostavno puštate da budete donekle ili u potpunosti protočni. Kako stojite sa stavovima? Kako stojite sa vašom tvrdoglavošću? Da li propuštate prilike? Da li se bojite? Da li osjećate strah, krivnju? Dopustite rijeci da vas pročisti. Dopustite toj blagotvornoj vodi da jednostavno odnese sve što vam ne treba. Sav strah, svu bol, svu tugu, krivnju, sram. Jednostavno dopustite sve emocije koje ne želite, sva razmišljanja koja ne želite ili misli, da jednostavno rijeka pročisti i odnese iz vas. Da li se osjećate laganije? Da li se osjećate bolje nakon što otpuštate sve ono što vam ne treba? Da li imate neki put kojim želite ići? Da li je taj put sukladan s vama? Sad vas je rijeka odpeljala na jedno prekrasno, ogromno jezero. Jezero je najljepše tirkizne boje koje ste ikad vidjeli. Sunce je polagano već na zalasku
Kad se okrenete, šta vidite na dnu jezera? Toliko je bistro da se dno vidi. Zaronite. Zaronite u to jezero i dođite do samog dna. Imate mogućnost da hodate po dnu jezera. Kakav je to osjećaj? Što se možete vidjeti na dnu jezera? Šta biste voljeli ugledati? Polagano se vraćate na površinu. Ponovo ležite na leđima. Polagano dolazi onaj dio sumraka. Sve zvijezde vide. Sunce je zašlo. Pojavio se mjesec. Najveći mjesec koji ste ikada vidjeli. Polagano izlazite iz tog jezera. Gledate u mjesec. Gledate u zvijezde. Kakav osjećaj to budi u vama? Sjednite. Sjednite na zemlju. U najugodniji položaj i zagledajte se u mjesec. Meditirajte na mjesec. Zamolite mjesec, neka vam pokaže vaš put. Mentalno zatvorite oči i osluškujte što vam mjesec ima za reći. Možete i otvoriti oči ako ćete tako lakše primiti poruku. Thank you.
zapnete nekoliko puteva pred vašim očima, mentalno. Izaberite jedan put kojim biste htjeli putovati, kojim biste htjeli ići u životu. Mentalno položite dlanove na srčanu čakru, gledajući u mjesec. Neka vam mjesec pokaže put kojim biste trebali ići. Jednostavno se prepustite mjesecu. On najbolje zna što je dobro za vašu dušu. Pitajte mjesec što god želite. Bilo koje važno pitanje koje je vama bitno, slobodno ga pitajte. Potražite odgovori u zvijezdama. Neka vam zvijezde pokažu put. Ako gledate u zvijezde, šta vidite? Možete se čak mentalno i leći na gledajući u zvijezde. Kakav osjećaj one stvaraju u vama? Koliko magije ima u njima? Koliko želite tu magiju da prenesu na vas? Malo da zvijezde stresu svoju prašinu magičnu. Da se dogodi neka lijepa bajka. Polagano svi ležite na leđima, gledajući u nebo koje je posuto zvijezdama. Polagano se spremate na spavanje. Mentalno tri puta izgovorite svoju sankalpu. Izgovarajući svoju sankalpu, tonete u najljepši san.
u najljepše spavanje. Prekrasna topla noć. Ugodni mirisi, šume, planine, prirode same. Nježni zvukovi. Prepuštate se snu, prepuštate se životu, znajući da je sve dobro, znajući da je upravo onako kako treba biti. Znajući da ste sigurni, voljeni, zadovoljni, ispunjeni, istinski sretni. Izazovite te osjećaje, okupajte se u tim osjećajima. Neka vas oni jednostavno preplave. Polagano vas jutarnje zrake sunca bude. Osjećate se okrepljeno, zadovoljno, mirno, ispunjeno i sretno. Kako polagano ustanete, krenete šetat, osjećajući sunce na svojoj koži, dolazite do rijeke. I zahvaljujete se. Nađite osjećaj zahvalnosti. Nađite osjećaj ljubavi. Se nešto u okolini promijenilo? Da li rijeka djeluje isto ili je drugačije?
Kako se osjećate? Polagano se sjednite. Ponovo mentalno u lotos položaj. I dišite. Udišite narandžastu boju. Polagano dišite sve dublje i dublje. Postanite svjesni kako vam se na svaki udisaj trbuh podiže i na svaki izdisaj spušta. Postanite svjesni strujanja zraka među nosnicama. Promotrite što vam je lakše, udah ili izdah. Sada polagano postanite svjesni odjeće koju imate na sebi. Poda na kojemu ležite. Brojat ću od 1 do 10. I svakim rastućim brojem bit ćete sve više i više svjesni, bit ćete ovdje i sada. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet.
6, 7, 8, 9, 10, 10. Uzmite jedan svjestan duboki udah i izdah do kraja. Vrlo polagano i nježno pomaknite vašom glavom u lijevo i u desno. Pomaknite vrlo polagano i nježno prstima na rukama. Pa zatim na nogama. Pa se na jedan udisaj polagano protegnite onako jutarnje kao u krevetu za jedno buđenje. Pa zatim stavite vaša koljena na prsa. Nježno zaljuljajte lijevo i desno. Polagano se svi okrenite u desnu stranu, na vaš desni bok. U fetus položaj, položaj koji možete zauzeti kad idete spavat. Iz ovog bočnog položaja vrlo polagano i nježno sa zatvorenim očima dovedite se u sjedeći položaj. Trljajte dlanove. Stavite ih na vaše oči. Polagano i nježno otvorite oči još dok su vam ruke na njima. Polagano spustite zatvorene dlanove, znači ruke ispred srca. Uzmite jedan svjestan duboki udah i na izdah ćemo zapjevati svi zajedno mantru Om. Namaste. Najljepše se zahvaljujem što ste prisustvovali ovoj meditaciji. Nadam se da ste uživali jednako kao što sam ja uživala radeći ju.